sve vas pozdravljamo u ime Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata koji je organizator ovoga 65. po redu znanstvenog kolokvija. Odlučili smo ga podržati ovdje u Domu Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, budući da je riječ o jednoj temi koja je vezana uz političko organiziranje i djelovanje ovdašnjih Hrvata. Naziv našeg večerašnjega kolokvije jeste 100-godišnjica osnivačke skupštine Bunjevačke šopačke stranke. Ona je održana 10. listopada oktobra 1920. godine, prije 100 godina u Subotici. Naš mladi suradnik, povjesničar kojega već znadete po njegovim radovima, vidljivosti u medijima, u Hrvatskoj riječi, u radovima Zavoda, u izdanjima Zavoda, Vladimir Nimčević, učinio je velik napor. Ono što ćemo danas čuti, plod je njegovih više mjesečnih istraživanja u brojnim arhivama, ne samo u Subotici, nego u Novom Sadu, Zagrebu i Beogradu. Naša povijest puna je praznina koja je posljedica odsustva građe. Vjerovali je ne, šestosječanska diktatura 1929. godine učinila je to da su sve dokumenti ili većina dokumenata i svih materijalnih tragova o djelovanju ove stranke u većini izgubljene ili se ne nalaze na jednom mjestu. Ono što je on učinio jeste da je rekonstruirao iz novinskih napisa, iz biografija ljudi koji su vodili tu stranku, iz dosadašnjih napisa naših prvaka, ovu i više nego zanimljivu pripovijest o prvoj samostalnoj hrvatskoj političkoj stranci u Bačkom. Vladimir Nimčević je rođen 1991. godine, master je povijesti, dolazi nam iz Bajmoka i veliko je osvježenje na našoj kulturnoj sceni. Vladimir, izvolite. Hvala puno, hvala ravnatelje, reka sve. Ono što je bitno za našu šopačku stranku i problem aktivistike, pa ću ja krenuti pravo na temu. Da, Bunjevačka šokačka stranka osnovana 1920. godine, naravno nije prva stranka, politička formacija bunjevačkih Hrvata. I ranije bilo političkih grupacija, zabilježene su u povijesti dvije, to je stranka, takozvana stranka Mamužić-Antunović, koju su osnovali Abu Mamužić, Lazo Mamužić i Mato Antunović, ugodni odvjetnici iz Subotice, naravno. Ta stranka je na koncu dovela Lazo Mamužića, dugogodišnjeg gradonačelnika Subotice, na čelu Subotice, naravno. I ta stranka nije bila u pravom smislu riječi današnja politička stranka, nije imala strogo definirano tijelo ni statut, nego je bila privremena politička organizacija koja je osnovana s jednim ciljem, da Bunjevci ponovo postanu glavni u gradu. I zbog toga su je većinski mediji, odnosno mađarski mediji, nazivali Mamužić Antunović pansovistička stranka. Pansovizam je ono vrijeme bio bauk u Mađarskoj, odnosno pansovizam. On je uključivao maniju, strah od ruskog carizma, od prevlasti Slovena u Ugarskoj, pa možete onda zamisliti kako su to bile uvrede. To je, takve uvrede su bile ravne današnje, na primjer, ustaša, ono što se često lijepi na Hrvate, kada je riječ o ovim pričima. Druga stranka po redu, po znacima navoda, naravno, Bunjevačke stranke iz 1906. godine, zapravo ni ona nije bila prava politička stranka, ona je bila zapravo skupina građana birača prvog kvarta Subotice koji su se okupili u domu Vranje Sudarevića, ugodnog subotičkog odlječnika, i oni su pred izbore 1906. godine izglasali za svog kandidata, brata Vranje Sudarevića, Beno Sudarevića, koju ga vidimo na slici. On je jedan od bunjevačkih rodoljuba, vidjet ćemo i na drugoj slici. Ovo je u sredini, oslika je s konca
19. stoljeća iz vremena Gunjevačkog pomorskog kola i ona dakle pokazuje kako su izgledali naši rodoljubi prvaci. Mađarsko ne izbori. Pa, gusarsko, ono vreme to je bilo tako. Odvijem ono oba. E sad preskačemo nekih 10-12 godina, zato što između 1906. i 1914. nije bilo gibanja, političkih gibanja, krupnih političkih gibanja. Istina, bilo je drugačijih grupisanja, grupiranja. Ljudi su se, bunjevci su se grupirali oko ideje osnutka školske zadruge. 1914. godine inicijator te ideje bio Pavel Kujundžić. Nažalost, kad je došla 1914. godina, ona je sve to dakle, bacila u stranu, zato što su bunjevački rodoljubi pozvani na front. Tako je praktički ugašena redakcija bunjevačkog lista Neven. A bunjevački prvaci, Beno Sudarević, na primjer, on je izgubio već 1914. godine život u bitci kod Kupinova. Bio je dakle u austro-ugarskoj uniformi. Borio se protiv, nažalost nije on to htio, protiv Srba. I ironija je u tome što je on bio predratni pretplatnik srpske književne zadruge iz Beograda. Njegov brat Vanja Sudarević je bio na meti napada mađarskih medija zato što je bio ravnatelj subotičkog sirotišta. Mio Mandić, također jedan od najvažnijih prvaka iz Subotice, pokretač Nevena, on je bio u kućnoj internaciji. Matija Vetović, jedan od prvih studenata, zagrebačkih studenata u Subotice, je ranjen na fronti, nisam uspio izaći podatak gdje je točno, pretpostavljam da je reč o istočnoj fronti. Lajčo Kudanović, beveški župnik u to vrijeme, a pre toga novosadski župnik, pisac mnogih novitvenika, zbog kojih je naravno bio proganjen u Ugarskoj, je za vrijeme rata bio također u nekoj vrsti internacije, a pred rata skrivao po kućama svojih prijatelja, jer se, dakle, postao na boju za svoj život, jer to su bila vremena smutni, kako bismo rekli, ako bismo potrebili ruski termin. I na koncu Mirko Jugović Ivan Dekić i Stipan Vojnik Tumić, oni su bili pričuvni časnici, u pitanju su odvjetnici, dakle, to su neovisne struke. Kao što vidite, bunjevci su uživali u predratnoj Ugarskoj veoma loš položaj, što se naravno odrazilo i na njihovo zdravlje i njihove karijere. 1918. došlo je do prevrata, bunjevci su došli na prvo mjesto u gradu Subotici, poslali su svoje izaslanike u Narodno vijeće Slovenaca, Hrvata i Srba u Zagrebu, koje je osnovano s ciljem da se objedine prostori današnje Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine. Oni su tu bili zastupljeni, imali su petoricu, kao što vidite, zastupnika. Zastupali su ih Vlaško Rajić, Stipan Vojnić Tunić, Mirko Ivan Dekić, Matija Vetović i Stipan Buljovčić. Prva četvorica igrat će kasnije u političkom životu Subotice važnu ulogu. Po posljednji peti spominje se samo 1918. Tako da ne mogu njemu ništa više pokazati. Naravno, i u samoj Subotici su bunjevci bili organizatori raznih političkih tijela, pa tako su bili suosnivači, možemo reći glavni osnivači, jer ih je bilo najviše Bunjevačko-srpskog narodnog vijeća ili odbora, Bunjevačko-srpske narodne garde i na dan osnutka ovih institucija, tijela, oni 10. studenog 1918. oni su pronijeli Suboticom, ulicama Subotice,
onu čuvenu zastavu koja je istaknuta na torenu gradske kuće. Kada je formiran, kada su raspisani izbori za Veliku narodnu skupštinu Srba, Bunjevaca i tako dalje u Novom Sadu, oni su Subotici i okolnim mjestima Subotice izabrali preko 50 svojih zastupnika. Sad, u literaturi se spominje cifra od 86, ali to je nepouzdana zato što se ispostavilo da većina da, takozvanih bunjevačkih zastupnika su bili Srbi. Dakle, ja pretpostavljam da oko 50 bunjevaca bilo zastupljeno na Velikoj narodnoj skupštini u Novom Sadu, koja je donijela onu čuvenu odluku koja se dan danas ponavlja, da se Vojvodina bez ikakvih uvjeta pripaja Srbiji i to je nazvano prisjedinjenjem. Kada je kada je formirana ta Velika narodna skupština, onda je izabrano na toj skupštini Veliko narodno vijeće, to je bilo neko uže tijelo, savjet, kako su ga zvali, i u to Veliko narodno vijeće ušli su sljedeći bunjevački predstavnici, Vlaško Rajić, Stipan Vojnić Tunić, Mirko Iković Ivandekić, Babijan Novogorski, Aleksandar Rajčić, Vojislav Stanković, Ivan Vojnić Tunić. Svi su to bili inteligenti, Malogorski je bio odvjetnik, Rajčić je bio trgovac, ekonomist, Stanković je bio bankar, Vojnić Tunić bio fizičar, Rajić župnik, Tunić odvjetnik, Ivandekić također odvjetnik kao i Malogorski. Znači bili su, možemo reći, zastupljeni i poznati. Poslije, dakle, ovih tijela slijedilo je biranje privremenog narodnog predstavništva u Beogradu. Ono prethodno tijelo bilo osnovano u Novom Sadu. Velika narodna skupština u Novom Sadu je 27. veljače 1919. godine birala zastupnike iz Vojvodine za privremeno narodno predstavništvo. Zašto privremeno? Zato što to nisu bili izbori u pravom smislu riječi. To su dakle, to je jedno tijelo, uže tijelo, biralo zastupnike za Vojvodinu u Beograd. U privremeno narodno predstavništvo su ušli Josip Vojnić Hajduk, odvjetnik, Martin Matić, odvjetnik također, ali iz Sombora, prepoznat Ivan Retović, on je bio stacioniran u Baču kao župnik, i župnik Vlaško Rajić. I ja sam našao literaturu, periodici naravno, literatura nije toliko razvijena kada je riječ o bunjevačko-šokačkoj stranci, da se Ivan Retović odrekao mandata u korist zamjenika Lajče Budanovića, koji u to vrijeme, pretpostavljam, je bio župnik u katedralnoj župi Tereze Avilske. I kao narodni zastupnik, kasnije se spominje Stipan Vojnić Tunić, dakle, pretpostavljam da je došlo do nekih promjena u kada je riječ o bunjevcima, predstavnicima u privremenom narodnom predstavništvu. Pretpostavljam da Lajče Budanović nikada nije ni odlazio u Beograd, zato što je imao svoje obveze ovdje u Subotici. Ovdje vidimo dvojicu predstavnika privremenog narodnog predstavništva u Beogradu, Vlaško Rajić, Martin Matić, Stipan Vojnić Tunić i Lajče Budanović. Istina slika Lajče Budanović iz kasnijeg vremena. I u isto vrijeme, dakle, govorimo o početku 1919. godine, bunjevci su se počeli ponovo organizirati. Ta gibanja su gotovo maltene prešućena u literaturi, medijima, možemo reći i javnom diskursu. O ovome se uopće ne govori. Govori se samo 1918. kao nekoj velikoj točki, kako bih rekao, velikom događaju u povijesti bunjevaca. Zapravo 1919. je veoma bitan datum u povijesti bunjevaca, jer su se onda počeli udruživati, dakle, prvo
u vidu nekih udruženja koje ne možemo definirati, strogo definirati da li su politička ili kulturno-umjetnička. To je bila neka, kako bismo rekli, jezgra, široka baza iz koje će kasnije iznjedriti razna društva i naravno političke stranke. 1919. na inicijativu, kako sam kasnije saznao, Lajče Budanovića, Bunjevci su se počeli okupljati da bi bili što bolje zastupljeni u međunarodnim pregovorima oko teritorija koji danas čine Vojvodinu, odnosno južni dio Ugarske, Mađarske, i udružili su se u narodno udruženje. Naravno, morali su agitirati po selima gdje su osnovane mjesne organizacije narodnog udruženja. I 9. svibnja 1919. u 5 sati u Pučkoj kasini je održan veliki dogovor oko osnutka dakle, centrale koja dakle, je trebala biti u Subotici. Pa ćemo se osvrnuti na to. Dakle, ovaj datum je bitan zato što onda su javnosti prezentirani ciljevi narodnog udruženja. To je trebalo biti neko tijelo koje će predstavljati sve Bunjevce, sve Šokce i koje će raditi na tome da se oni nedostaci koji su bili primjetni kada je riječ o Bunjevcima nadoknade. Oni nisu, Bunjevci nisu imali iskustvo u politici, nisu imali razvijenu književnost, nisu imali mnoge segmente života razvijene i sve to trebalo razviti. Sve to je na skupštini objasnio Vlaško Rajić, koji je bio izuzetno elokventna osoba. I on je tu rekao dakle, da nismo imali škola, nismo imali knjiga, 30-40 godina su iz tuđih abeceda učila bunjevačka djeca. Dakle, sada je trenutak da Bunjevci se razviju i dostignu stupanj razvoja ostalih naroda u Vojvodini i šire u Jugoslaviji. I sad, možda ovo najbolji presjek, odnosno skok unaprijed, dakle, između te skupštine i Narodnog zbora u Donjem Tavakutu. Narodno udruženje se razvijalo, raširilo je svoje mreže po čitavoj Vojvodini, sjevernoj Vojvodini, pardon, i u Donjem Tavakutu je održan 13. lipnja 1920. godine veliki skup koji je okupio 4000 mještana Tavakuta i Bunjevaca. I tu su govorili Stipan Vojni Stunić i Vlaško Rajić, govorili su o ciljevima narodnog udruženja i odlučeno je dakle da se osnuje mjesna organizacija s ciljem naravno političkog udruživanja. U isto vrijeme, dakle govorimo o blagdanu krštenja, je u 3 sata popodne u dvorištu jedne gostione Milodanović na Klisi osnovana organizacija Narodnog udruženja za Klisu. 100 ljudi se okupilo, govorili su Mijo Mandić, Timo Vojnić, Tunić i Matej Španović. I u Bikovu je tjedan dana kasnije održan skup u takozvanom Babičkom šoru. Tu je govorio Lajče Budanović, kao što vidimo, on je bio politički aktivan, ne samo, nije bio samo župnik svećeničko lice, nego je bio i politički aktivan, o čemu se u literaturi i medijima obično šuti, odnosno nije poznat podatak, pa mnogi misle da je bio apolitičan, upravo suprotno, on je cijelo vrijeme radio na boljitku svoga naroda i ne samo na kulturnom polju, nego i političkom. Osim Budanović je govorio i Josip Prkić i na zboru je, dakle, ovo je citat iz Nevena, pa možda ovaj zbunjuje, ali dakle, isti su, dakle, ista je poruka, dakle, ove prve dve teze i ovaj donji citat.
Ovo je crkva Uznesenja Blažene Djevice Marije na Bikovu. Nisam imao drugu ilustraciju, to je jedan od gorućih problema kada je riječ o ovoj temi, zato što arhive su nedostupne, da li su propale, da li ih je neko prisvojio, ne mogu o tome govoriti. U svakom slučaju, prinuđeni smo na ovaj način ilustrirati kontekst, vrijeme, prostor. I treći kolovoz 1920. godine na Gornjem Tavankutu ili u Gornjem Tavankutu, jedno i drugo ispravo, barem kada riječ o hrvatskom jeziku, je održan također veliki narodni skup na kojem su govorili poslije svete mise Vlaško Rajić, Stipan Vojni Stunić, i tu su donesene rezolucije koje su prenesene i u medijima, odnosno u Nevenom Vasilu, pada još neoformljene bunjevačko-šokačke stranke, i tu su izneseni prvi puta zahtjevi konkretno definirani. Dakle, tražimo da se subotičke zemlje dijele sirotinji, a ne nekim ljudima sa strane, i da se troškovi agrarne reforme, da ih snose ratni profiteri. Naravno, druge političke organizacije su imale drugčije viđanje rješavanja agrarne reforme. Ovdje je trebala biti slika Jose Đide Vuković, ali iz nekog razloga se ne pojavio, ne znam. Jose Đido Vuković je također bio jedan od govornika na ovome zboru, treći kolovoza za 1920. na Gornjem Tavankutu. I on, iako je tada živio u Bikiću već dugi niz godina, on je bio izuzetno dobro upućen u prilike na Tavankutu i on je također se gorljivo zalagao za prava bunjevaca i šokaca, naravno, i tvrdio je kako, dakle, i oni trebaju biti zastupljeni u agrarnoj reformi i da se oni, koji nisu dostojni agrarne reforme, moraju odstraniti iz te igre raspodjele zemlje. Što su mnogi kasnije protumačili kao neki šovinizam protiv Srba, a zapravo je bilo riječ samo o razdvajanju onih pravih agrarnih interesenata od onih oportunista kakvih je bilo u ono vrijeme mnogo. U isto vrijeme dolazi do osnutka prvog kulturno-umjetničkog društva poslije Prvog svjetskog rata. U pitanju je Neven, osnovan je 30. kolovoza za 1920. u Velikoj gradskoj vijećnici. Skupilo se do 70 bunjevačkih inteligenata, intelektualaca. Taj Neven je bio zapravo prosvjetni odsjek, ogranak Narodnog udruženja o kojem sam govorio. U međuvremenu vredi istaknuti to Narodno udruženje koje je bila široka baza i koje je trebalo obuhvatiti sve bunjevce i šokce, se osuva, tako da već, dakle, u ljeto, odnosno u pozno ljeto 1920. godine i nije bilo toliko puno pristaša ideje Narodnog udruženja kao 1919. godine. Razlog, zato što su se međuvremenu pojavile, i ne samo pojavile, nego i živo agitirale druge političke stranke o kojima će biti riječ. I na ovoj skupštini, osnivačkoj skupštini Nevena, objašnjeni su i ciljevi. Za predsjednika izabra Ilija Kujundžić, svećenik, za potpredsjednika Ivan Vojni Stunić, vidimo ga na slici, on je fizičar, možda prvi među bunjevačkim Hrvatima. I dva tjedna kasnije, Neven Vasilo bunjevaca Rodoljuba ili još neoformljene bunjevačko-šokačke stranke donosi program bunjevačko-šokačke stranke, nacrt programa preciznije, i već sljedećeg dana, 16. rujna 1920. Neven postaje i zvanično tijelo, organ
glasilo Bunjevačko-šokačke stranke. E sad ćemo vidjeti koji su to ciljevi, kako izgleda program Bunjevačko-šokačke stranke. Dakle, on na prvo mjesto spominje autonomiju Vojvodine i autonomija Vojvodine po uzoru na samoupravu Hrvatske i Slovenije, koju u ono vrijeme postojala, čemu se također slabo priča. Hrvatska nije ušla u kraljevinu SHS kao zemlja bez ikakvih atributa vlasti. Imala je svoga bana, pa i sabor, sve to kasnije vremenom ukinuto. Na drugom mjestu Bunjevačko-šokačka stranka je tražila je što hitnije pripajanje dijelova Bajskog Trokuta i Baranjskih krajeva. Na trećem mjestu ostvarivanje potpune ravnopravnosti za sve narodnosti. Pa na četvrtom mjestu uređivanje školstva zakonom, a ne naredbom. Naime, zašto se spominje ne naredbom, nego zakonom? Zato što u to vrijeme je donesen zakon koji praktički bio naredba o proširenju srbijanskog školskog zakona na cijelu Vojvodinu, što je bilo, ako bismo to mogli eufemistički reći, veliki civilizacijski skok u naprijed. Nisu bili usporedivi krajevi, dakle, Šumadije, Pomoravlja sa Vojvodinom, gdje ćirilica bila manjinsko pismo, odnosno latinica bila većinsko, jedino su Srbi u Vojvodini koristili ćirilicu. I Bunjevačko-šokačka stranka je zbog toga tražila da latinica ostane, da zadrže to svoje mjesto, barem kada riječ o krajevima gdje su Bunjevci većina. Na šestom mjestu je ravnopravnost svih vjeroispovijesti i sporazumno djelovanje crkve i države, što je također bilo bitno, jer vidjet ćemo, možda ne iz ovog predavanja, a iz nekog drugog, da nisu bile uvijek harmonični odnosi između crkve, napose katoličke crkve i države. Pa na sedmom mjestu zaštita unapređenja vojvođanskih gospodarskih interesa, zemljoradničkih, zemljodjelskih, kako stoji u originalu, razumije se što se hoće reći, provedba agrarne reforme na temelju stručno izrađenog zakona. I to je također bilo bitno, zato što na tom agrarnom zakonu se radilo više od godinu dana, ali na koncu sve se svelo na obične, kako bismo to rekli, ekspropriacije zemljišta, na štetu Bunjevaca naravno i ostalih katolika. Iako su Bunjevci imali, dakle, svoga zastupnika u tim pregovorima, odnosno u izradi zakona. I deveto mjesto, zaštita radničkih interesa. Dakle, ne stoji, nije točna ona konstatacija koja se može naći u literaturi. Nažalost, da Bunjevačko-šokačka stranka je bila protiv radničkih interesa. Ne, naprotiv, ona je bila za radničke interese, ali u okviru legitimne političke borbe, a ne neke revolucije koju je zamišljala komunistička partija. I deseto mjesto, jednaka državna pripomoć invalidima, sirotinji u cijeloj zemlji. Rat je odnio, naravno, mnoge žrtve, pa i među Bunjevcima. Procenio se da je oko 1000 Bunjevaca bilo ratom oštećeno na bilo koji način. Pa i oni su bili iz perspektive, gledam iz perspektive Bunjevačko-šokačke stranke, dostojni državne pripomoći. I kada je reč o imenu, da, ovo sam izdvojio kao kuriozitet, često se govori jak Bunjevačko-šokačka stranka, pa ona nije bila hrvatska stranka, ona je bila stranka samo Bunjevaca i Šokaca, pa se to povezuje sa Bunjevačko-šokačkom strankom iz 1991. pa sa Savezom vlaških Bunjevaca. Ne, zapravo Bunjevačko-šokačka stranka je bila stranka izrazitih hrvatskih osjećaja. U srpskoj literaturi se govori da je bila klerikalna stranka, pa može se reći, naravno, zato što su je činili i stvorili, ako se svećenici, Lajč Budanović, Rajić, Boško Rajić, Ivan Evetović i ostali. Ali, dakle, ona je imala jak hrvatski karakter i
tu se baš spominje u Nevenu Bubasilu, Bunjevačke šokačke stranke, dakle ona se neformalno zvala Vojvodinska bunjevačka stranka. I posle osnutka Bunjevačko-šokačke stranke, odnosno posle objave osnutka koja je usedila 15. rujna 1920. usedili su zborovi na kojima se trebao narodu objasniti, narodu ne samo u Subotici, nego i u okolici Subotice i drugim krajevima gdje žive Bunjevci i Šokci, zašto je stranka osnovana, koji su ciljevi. U Subotici 26. rujna na pet mjesta, čak u isto vrijeme, održan narodni zbor, odnosno održani su narodni zborovi, pa ćemo izdvojiti dva zbora. Znači u Bučkoj Kasini, tu su govorili Matija Španović, Kanović Ilija Kujundžić i Mio Mandić. Održana je poslijepodne u katoličkom krugu. To je danas Arabašića, danas da se nalazi ured biskupijski. I u taj, dakle, na toj skupštini koja je osnovana, održana u Bučkoj Kasini, je odabran priređivački odbor za Bunjevačko-šokački sabor, a Bunjevačko-šokački sabor je drugi naziv za osnivačku skupštinu i tu su ušle, vidite, mnoge ličnosti, mnoge su nepoznate, ali eto ja sam zapazio, prepoznao 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 4, Mio Mandić, dakle Joško Malogorski Čorčić, koji je otac Mare Malogorski Čorčić, Martin Patikosić, koji je brat kasnije gradonačelnika Andrije Patikosića i Gabar Čović, jedan od onih koji su istaknuli zastavu na Toren gradske kuće. On je nastao na Križnom putu 45. godine. Poslije Subotice je i u Žedniku održana skupština, poslije Božje službe pred crkvom tamošnjom Svetoga Marka. Nazočilo je, kažu izvori, 1000 ljudi, mještana. Govorili su Blaško Rajić i Stipa Vojnić Tunjić. Kao što vidimo, Blaško Rajić toga dana, 26. rujna, nije bio u Subotici, bio je u ruralnom dijelu Subotice. I iz toga vidimo, dakle, da oni nisu bili nikakvi protivnici širokih slojeva, kako im se to pripisuje, nažalost, u literaturi. To se događa da povjesničari i tako nešto napišu, ali to nije jednostavna istina. I čak su i u krajevima, kao što je Čikerije i Vikovo, održane skupštine. Tu je govorio na Čikeriji Tine Vojnić Tunić, na Vikovu Lajčo Budanović. Kao što vidimo, akcija je postala sve razvijenija i šira. I vidimo ovdje jedan izvadak iz Nevena koji najavljuje taj Bunjevačko-šokački sabor, odnosno snimačku skupštinu. To je bio veliki događaj u povijesti Bunjevaca. Je prvi puta poslije, nakon od početka političkog života u pravom smislu riječi, Bunjevci su dobili priliku organizirati se, ranije im je to pravo osporavano. Da, također izvadci. I napokon je usjedio taj dan koji mi obilježavamo, 10. listopada 1920. Interesantno je da toga dana je u Subotici bio jugoslavenski regent Aleksandar Karađorđević i zato je tadašnji Neven donio, pored vijesti o sastanku Bunjevačko-šokačkog sabora i pozdrav regentu kao izraz pojavnosti, to je bio ondašnji običaj, i da se trsta dogodila na tom Bunjevačko-šokačkom saboru, pa otvorio ga Ivan Evetović, župnik iz Bača, govorili su Stipa Vojnić Tunić, Blaško Rajić, Josip Đido Vuković, Ivica Kovačević, on je bio ministar šuma i ruda, Hrvat. Vidimo dakle da su i predstavnici vlasti nazočili i dali tom događaju veliki značaj.
ime Vojni Stuljić je spomenuti i tu su donesene dvije rezolucije, pozvani telegram je upućen regentu Aleksandru i ima se na znanje osnutak Bunjevačke šokačke stranke i udruženje za neposjednika. Koje udruženje za neposjednika je zapravo bilo gospodarsko tijelo, gospodarski ogranak tog narodnog udruženja, a Bunjevačka šokačka stranka naravno politički ogranak. I tako je sa ovim Bunjevačko-šokačkim saborom je praktično prestalo postojati to Bunjevačko, to narodno udruženje, zato što su se već tada formirala ta tijela. I na toj skupštini, osnivačkoj 10. listopada, objašnjen je pojam Vojvodine, što zapravo Vojvodina podrazumijeva. O tome je govorio Stipan Vojni Stunić. Dakle, on pod Vojvodinom podrazumijeva Tamišku, Torontavsku, Bač Bodrošku i Baransku županiju, bivšu naravno. Tamiška županija i Torontavska obuhvaćaju prostore današnjeg Banata, Bač Bodroška naravno delo današnje Bačke, Baranska današnju Baranju. I naravno, osim toga, Bajski Trokut i Pečujski kraj. I tražili su dakle da ta autonomija bude suštinski samouprava kakva je u Hrvatskoj, što sam spomenuo, a ne neka ograničena oblasna uprava kakvih je bilo u Srbiji, na primjer. I na toj skupštini je malo došlo do incidenta zato što su bili poslani od strane demokratskih agitatora studenti Pravnog fakulteta, tek osnovanog, i oni su uzvicima i dobacivanjem ometali govornike, napose Stipana Vojnice Tunića, i tu vidimo izvadak iz Nevena koji govori o ozračju te skupštine, koje je u jednom momentu bilo napeto. Mihovi Katanac je interesantno što je totalno prešućeno i previđeno u literaturi, je bio nazočan na toj snimačkoj skupštini. On će kasnije igrati veoma značajnu ulogu u političkom životu Hrvata. Biće jedan od korovođa Nevena, pa i predsjednik njegov, tog prosvjetnog društva. I ovdje vidimo naslovnu stranicu Nevena koja govori o kako je tekao taj Bunjevačko-šokački sabor. Poslije Subotice su i druga mjesta bila upoznata sa osnutkom Bunjevačko-šokačke stranke i programima. Tada, naravno, narodni zastupnici Ivan Eretović, Stipan Vojni Stunić su zajedno sa Mirkom Dekićem, Matijom Španovićem i Miškom Prčićem otišli u Sombor. Tu su predstavili narodne programe, narodni program Bunjevačko-šokačke stranke pred narodom, deputacija četiri lica iz Sombora, somborskih Bunjevaca je priopćila da će i Rusini se priključiti Bunjevačkoj šokačkoj stranci. Dakle, Bunjevačka šokačka stranka je već tada, dakle, na samom početku pokazivala dakle, da nade da će jednog dana prerasti u širu frontu koja će obuhvatati ne samo Bunjevce, nego i ostale narode u Vojvodini, napose katolike. Oni su se okupili u kavani Slon, u Somboru, koja se nalazi u centru, današnji tu je jedna modernija zgrada, tako da ovaj objekt ne postoji više. Nije samo u Somboru, kada riječ o somborskom ruskoj općini, održan narodni zbor, održan je i u Emešu, Nemešu Piletiću. Otvorio ga je Pajo Knezi, lokalni župnik. Govorio su Ivan Evetović i Boto Agatić. Boto Agatić je pardon, župnik, a Pajo Knezi je ratar. U Emešu je postojala u to vrijeme jaka radikalska organizacija koja se protivila dakle svakom pokušaju organiziranja Bunjevaca oko narodne ideje. I predstavnik radikala u Lemešu je bio Franjo Vidaković Trgovac, koji je u zastavi Novosadskoj usporavao legitimitet
svih tih skupova i, i, i napose pravo bunjevačkih prvaka, Rodoljuba naravno, Baša Rajića, Ivana Retovića, da govore u ime Bunjevaca. Dakle, već na samom početku parlamentarizma u Jugoslaviji, Bunjevci nailaze na velike prepreke. Pa, u ono vrijeme nije prosto. To je godine kasnije. Da, da, da. I to su sve bile pripreme za izbore koji su raspisani za 28. studenog 1920. godine. I sastavljen je, dakle, kandidatski spisak, spisak kandidata, izborna lista za Bunjevačku šokačku stranku, za Subotički izborni okrug je izgledalo ovako. Znači, na prvom mjestu Blaško Rajić, Stipan Vojnić-Tunić, Josip Prčić, Miško Prčić, Ivan Mandić, Martin Radičar, Radio Sudarević, Ivan Dekić su bili kvalificirani zastupnici. Dakle, svaka lista morala imati predstavnika inteligencije, odnosno diplomiranog intelektualca, a tu su bile, kao što vidimo, osobe sa DR, DR Branje Sudarević, DR Ivan Dekić. Ivan Dekić je bio inženjer, dakle on je bio diplomirani intelektualac. I Ante Vojnić, pretpostavljam, pa i on je bio čim se zatekao na toj listi. I kao što vidimo na ovom spisku, Martin Radičar je pretpostavljan iz Monoštara. Kao što vidimo, znači tu su se nalazili ljudi koji će kasnije odabrati drugu stranu. Govorim, aludiram u prvom redu na Mio Mandića i Miška Prčića, oni će kasnije postati pristaše radikalne stranke. Josip Prčić će kasnije, tijekom 20-30. godina, postati politički indiferentan, nestaje sa pozornice. A Stipan Vojnić-Tunić također, jedino Blaško Rajić ostaje politički aktivan, odnosno doći na hrvatskoj ideji, svi ovi ostali manje više politički abstiniraju, a Mio Mandić, eto, to je isto također podatak koji se prešućuje ili u kojem se ne zna ništa, je bio na listi Bunjevačko šokačke stranke koja je bila hrvatska stranka, autonomistička i klerikalna, kako je još zovu. Naravno, kasnije će se on distancirati od tog kruga svećenika i postat će jedan od lojalnih Bunjevaca, ili kako Bunjevci sami kažu za te Bunjevce, patent Bunjevac, odnosno onaj koji je patentiran da se slaže sa režimom, prorežimskim. U Somboru izgledala ovako izborna lista: Ivan Retović, Janko Novacko, Anton Bošnjak, Poker, Alojzija, Pavel Knez, Jana Vuković, Marko Vinko. I interesantno je, dakle, da se na listi za Somborski izborni okrug zatekao Mirko Ivan Dekić, koji je bio Subotičanin, a to nije ništa neobičajno, kao što vidimo, jedan Šokac iz Monoštara se zatekao na listi za Somborski izborni okrug. Mihajlo Budri, Rusin, svećenik. Ovo su slike nekih zastupnika. Nemamo, nažalost, slike svih kandidata, zastupničkih kandidata i kasnije uglednih političkih prvaka. Imamo slike braće Ivan Dekić, Mirka i Ivana. To su iz zbirke Jose Šopčić. Da. Nalaze se u Gradskom muzeju u Subotici. Prekovarišta. Pa, da, u ono vrijeme je to bilo, ali jedina je slika Ivan Dekića iz 30. godina, kao što vidimo, već se vremeno promijenio se moda, više ispali su iz mode ti veliki Grkovi. Ovdje vidimo sliku Miška Prčića, on je jedan od zastupničkih kandidata sa većom težinom, bio i narodni zastupnik, vidjet ćemo i kako. On je bio urednik hrvatskih novina koje su bile glasilo Bunjevačko šokačke stranke, ali one struje koja je bila uz svećenstvo.
I ovdje vidimo, dakle, ukratko prikaz uspjeha na parlamentarnim izborima 1920. 1923. 1925. Na prvim izborima 4 mandata osvojila, na drugim izborima 3, na trećim 1. Kao što vidimo, uspjeh je varirao. Narodni zastupnici, također tabelarno, 1920. 1923. Ivane Vetović, prestao biti narodni zastupnik jer je umro. Vlaško Rajić je cijelo vrijeme bio zastupnik, dok je naravno imao podršku birača. Stipan Vojnić Tunić je do 1923. bio zastupnik, nije izabran na izborima 1923. nije imao dovoljan broj glasova. Dragan Sudarević 1920. 1924. biran je dva puta, drugi puta je poslije izbora preminuo, pa ga je zamijenio, vidjet ćemo, Miško Prčić ga je zamijenio i Antun Bošnjak, on je zamijenio Ivana Evetovića, nakon što je ovaj umro 1923. nakon drugih izbora. Kao što vidimo, pa manje više zastupljeni su Subotica, Sombor, Šokadija kroz Ivana Evetovića. Znači, može se govoriti o nekoj razmjernoj zastupljenosti Bunjevaca kada je reč o Šokaca, kada je reč o Severnoj Bačkoj. E sad preciznije, kakvi su izgledali rezultati 1920. godine na Slobodnom kraljevskom gradu, govorimo o teritoriji današnjeg grada Subotica, od 13.052 glasalo je 6.663, dakle jako malih izašao na izbore. Neko je računao, jedan čakopisac Nevena je računao da je 30-40 osoba izašlo u gradu od 100 osoba, znači, a na selu je taj procent bio nešto veći, 40-50 birača od 100 birača. Kao što vidite, interesantno je da je najviše glasova dobila komunistička stranka u gradu samo. 2296. Na govorimo o vremenu kada Mađari nisu imali pravo glasa, kada žene nisu imali pravo glasa, kada vojna lica nisu imala pravo glasa, činovnici, znači možemo reći da su Bunjevci glasali za komunističku stranku još ono vrijeme, uglavnom da su činili tada većinsko stanovništvo, Bunjevačka šokačka stranka je bila druga po snazi, pa onda Demokratska stranka, Narodna radikalna stranka i Hrvatska pučka seljačka stranka na trećem, četvrtom i petom mjestu. A kada je riječ o Subotičkom izbornom okrugu, koji je obuhvaćao ne samo teritoriju današnje općine Subotica, odnosno to nije općina Subotica, sad je to Subotica grad. Dakle, Subotički izborni okrug je obuhvaćao prostor Sente i Topole i područnih mjesta. Tu je izašlo mnogo više ljudi. Narodna radikalna stranka je dobila, možda sam ja obrnao, kada je reč, da. Da, tako, trebalo je obratno. U Subotičkom izbornom krugu je izašao 13.062, 6.663 je registrirano na području Subotice izbornog okruga, a ovo se odnosi na Subotica grad. Bunjevačka šokačka stranka je rano stekla reputaciju dosljedne oporbene stranke koja se zalagala, dakle, za demokratsku principijelnost, za ciljeve koji su bili jasno definirani. Bilo je protiv svakih međustranačkih zakulisnih igara za transparentnost i tako je, na primjer, Antun Korošec u jeku borbe oko ustavnog uređenja zemlje rekao za Bunjevačku šokačku stranku da je to, dakle, prava hrvatska stranka i da su Bunjevci najbolji primjer Hrvata u tom trenutku i da je njihova, dakle, da su bili vodeći u kuraži kada su riječ
Hrvati. Kad rekao sam da je bila Miloška Šopečka stranka izrazita hrvatska stranka, ona se tretirala svakim identitetskim manipulacijama. Kada je Milenko Vestić, ministar predsjednik, odbio jednu bunjevačku delegaciju, nazvavši je klerikalno separatističkom i rekao, ako vam se ne sviđa možete ići u Mađarsku, bunjevci nisu nacija, onda su nevenaši, dakle krug oko lista neven, sastavili članak gdje između ostaloga kažu bunjevačke, posebno bunjevačke nacije, pa to ne postoji, ko to stvara, gospodine ministre, zar bunjevci nisu već pokazali da su Hrvati. Sve to objavljeno dakle, 21. prosinca 1920, dakle 25 godina prije dekreta koji se stalno citira u medijima kao neki... Možeš mogu čitati ono koji ne vide, upravo ovo iz... Ono mislim, ja ovo. Desno iz... Desno isto. Da, potom je to isto, dakle samo ovaj prepis. Znači, u suštini sam rekao sve, znači bunjaci su pokazali 1918. Hrvatstvo kroz isticanje zastave, upotrebljavaju latinicu, što bi oni mogli biti. Izbori 1923. godine su imali nešto veći odziv. Ovo je pretpostavljam, samo da vidim, pošto su ove cifre jako konfuzne. Da, ovo je pretpostavljam riječ o teritoriji Subotičkog izbornog okruga. Znači, za Narodnu radikalnu stranku je glasalo 7179. Dakle, radikali su se poslije iskustva 1920. godine bolje organizirali, raširili su se, postali su bolje efikasniji u agitaciji i zadobili su veliki broj birača, što se odrazilo na uspjeh bunjevačko-šokačke stranke umjesto 4 zastupnika koje je dobila na izborima 1920, sada je dobila 3 zastupnika. Ja sad vidimo kako je izgledala zastupljena Subotice u Narodnoj skupštini. Jovan Radonjić, profesor pravnog fakulteta, izabran je s liste Narodne radikalne stranke, Ivan Cepović, bunjevac sa liste Narodne radikalne stranke, preživski bunjevac, Jovan Manojlović, Srbin odjetnik sa liste Narodne radikalne stranke, Blaško Rajić, Stipan Vojnić Tunić i Vranje Sudarević sa liste Bunjevačko-šokačke stranke, Dragomir Marjanović iz Beograda sa liste Socijaldemokratske stranke, to je zapravo bila paravan komunističke partije. Ivo Matić, profesor pravnog fakulteta sa liste Demokratske stranke, Hrvat, Dalmatinac, ali eto, sa liste Demokratske stranke. I ovo je interesantan podatak koji je također pronađen u literaturi i potpunosti. Godinu dana, poslije godinu dana, je Pašićeva vlada, radikali su dobili izbore 1923. je se raspala, Pašić je podnio ostavku, a kralj je dao mandat Ljubi Ljubiću, koji je bio predstavnik Demokratske stranke, a Bunjevačko-šokačka stranka je već tada ušla u koaliciju sa Demokratskom strankom, postala njezin koalicijani partner, sklopila je sporazum koji je predviđao da Bunjevačko-šokačka stranka, dakle njezini ljudi, dobiju gradonačelnički položaj u Subotici, Somboru i Kotarska predstavništva u Topoli, Somboru, Apatinu, Odžacima, Batini i Darvi, Batina i Darvi su u Baranji, i bilježničke položaje 33 općine u Bačkoj i Baranji, što su, ovo su možda zahtjevi koji se neće biti ovako maksimalistički nikada u povijesti kao tada. U Topoli je na temelju toga sporazuma Ujo Kopunović postavljen kotarskim predstavnikom. Dugo vremena prošlo od formiranja te Davidovićeve
vlade do namještanja Kupunovića i tek 30. rujna 1924. je Miko Ivković Vandekić postavljen za gradonačelnika, Josip Veselovski, također Bunjevac i gradonačelnikom Sombora. Ali ta uprava bunjevačka nije trajala dugo, već tako je poslije dva tjedna je vlada Ljubomira Davidovića podnijela ostavku i bunjevački službenici su otpušteni. Ovdje vidimo dakle jedan predizborni proglas, predizbor je 1925. godine, koji govori upravo o toj čistici Bunjevaca posle Davidovićeve ostavke. I tu se kaže da su Bunjevci, predstavnici Bunjevačke šokačke stranke, osnovali jedan odbor koji će ispitivati ta protivzakonita otpuštanja. I naravno, kao i u svakoj stranci, u Bunjevačko-šokačkoj stranci, što ste mogli nasuciti, bilo je struja koju možemo podijeliti u klerikalnu, svećeničku, duhovnu struju i u svetovnu koju su činili intelektualci kao Mirko Ivković i Vandekić i ostali. Duhovno krivo je izraslo u vojvođansku pučku stranku u koncept Studenoga i zastupali su je Vlaško Rajić, Miško Prčić i svećenici Bunjevci Subotičke, tada još neosnovane, neformirane biskupije. To je tada bila Bačka apostolska administratura, dok Svetovno krivo je opstalo kao Bunjevačko-šokačka stranka i njezino glasilo je bilo Neve, a glasilo vojvođanske pučke stranke su bile Hrvatske novine. Naravno, ova podjela se negativno odrazila na uspjeh na izborima. U Subotičkom izbornom okrugu glasalo je 34.903 osobe, od ukupno 57.022. Narodna radikalna stranka je odnijela lavorski dio, zato što je imao jako dobru organizaciju. Ona je bila tada u ekspanziji. Maltene je dva puta nadječao demokratsku stranku. Više dva puta, kao što vidimo. Vidimo da se pojavlja mađarska stranka. Mađari su dobili izborno pravo i pravo na organiziranje upravo te godine. 1922. su dobili izborno pravo, a prvi puta su mogli tu šansu iskoristiti to pravo 1925. ali oni nisu uspjeli proći cenzus, ni Bunjevačko-šokačka stranka nije prošla cenzus. Lovrekovićeva stranka je zapravo disidentski organ Hrvatske seljačke stranke, odnosno u to vrijeme je Hrvatska seljačka stranka izbačena iz igre, zato što je vlada donijela uredbu obznanu protiv Hrvatske seljačke stranke i ona se nije mogla pojaviti na izborima i umjesto nje se pojavila frakcija bivše Hrvatske seljačke stranke koju je predvodio jedan Lovreković. Kao što vidimo, i Njemci se čak pojavljaju na izborima u Subotici. Više ih je u Somboru i tu su ostvarili veći uspjeh, čak su uspjeli dobiti dvojicu zastupnika. Narodna radikalna stranka ostvarila veći uspjeh u Somboru. Bunjevačka stranka, Bunjevačko-šokačka stranka, kao što vidimo, nije ostvarila nikakav uspjeh, zapraženi uspjeh. I na izborima 1921. 1925. kao posljedica rascijepa i posljedica vladinih mjera, Bunjevačko-šokačka stranka ni Vojvođanska pučka stranka nisu uspjeli osvojiti mandate. Naime, što se dogodilo, vladini pristaše su uveli u igru
neke legitimacije, osobne legitimacije, bez kojih se nije moglo glasovati. I svaki onaj koji je 900 toga dana, 8. veljače 1925. htio glasati, moraju pokazati legitimaciju, a nju je mogao dobiti jedino u prostorijama Narodne radikalne stranke, dakle, tamo gdje su bili predstavnici vlasti, režima, i kao posljedica toga, mnoga mjesta gdje su Buljanoško-šokačka stranka uživala sigurnu podršku, nije bilo odzivani 10% od ukupnog izbornog tijela, i naravno, kao posljedica toga je Buljanoško-šokačka stranka podbacila. Naravno, ona se žalila okružnom sudu u Subotici, ali je taj izborni odbor odbacio njezinu žalbu i Bunjevci su, Bunjevačko-šokačka stranka nije imala svoje zastupnike, a s tim u svezi ni Bunjevci nisu imali svoje prave zastupnike, nego su imali jedino zastupnike u vidu režimskih ljudi, koji zapravo i nisu bili pravi bunjevački zastupnici, nego sluge režima. I nakon toga prošlo je godinu dana, kako bih rekao, vegetiranja, osipanja članstva, naravno, poslije neuspjeha, tražene su i ostavke rukovodstva, rukovodstvo je osuđivano za neuspjeh, i jedini izlaz iz te nezavidne situacije je viđen u utapanju u Hrvatsku seljačku stranku, koja je već tada izrasla u oponenta radikalnoj stranci, koja je bila monopolista u političkom životu Jugoslavije. I 24. svibnja 1926. u Somboru je održan skup gdje je nazočio i sam predsjednik Hrvatske seljačke stranke Stjepan Radić. Tu je pročitana deklaracija, usrđena da se Buljanoško-šokačka stranka utapa u Hrvatsku seljačku stranku. Njezino glasilo, ne, postoje glasilo ogranka ASS-a za Bačku i Srijem. Vojvodina je podrazumijevala Bačku, Banat i Baranju. Ali u stvarnosti Neven je bio glasilo Subotice, Okolice i nešto malo dakle, Šokandije i Sombora. I to je sve što se tiče ovog narativnog dijela. Kao što vidite, bilo je jako iscrpno. Obratio sam pozornost gotovo na svaki skup koji je bio reprezentativan, na kojem su donesene važne odluke i gdje vidim zrno onoga povijesnog. I što može naravno izmijeniti sliku našu cjelokupnu predstavu o prošlosti, koja je nažalost i dalje pod velikim utjecajem i neznanja i nekih škola koje opet imaju za cilj da se ta kultura sjećanja u Buljevaca potpuno zatomi i svede na neku folklornu tradiciju i to bi smo mogli još kazati. To je sve. Hvala kolegi Dinčeviću, bilo je više nego iscrpno, slika po šestogodišnjem djelovanju prve samostalne i u nekom formalnom pravnom smislu političke organizacije koje je poslala među ovdašnjim Hrvatima. Vidimo da ona dolazi nakon Prvog svjetskog rata, kada se i prostor slobode i neka vrsta, kako bih rekao, uključivanju neke modernizacijske procese, pa i politički život javlja kod ondašnjih hrvatskih prvaka, prije svega u Subotici. Nije bilo povijesnog iskustva. Vidjeli smo da se na prvim izborima ostvari odličan rezultat, na drugim za 3 godine relativno slabi, a nakon 5 godina gotovo nikako. I unutar njih je postao određenih raslojavanja, ali i stege i politike kojima su oni bile izložene od strane prije svega središnjih tijela vlasti u Beogradu, imala se utjecaj.
ono što mislim da je ključno, i tu ću naravno zaustaviti se komentarom, ulazak, ili kako je kolega Rimčević rekao, utapanje, sjedinjenje bunjevačko-šokačke stranke na zboru u Somboru 1926. godine u Hrvatsku seljačku stranku bio je zapravo prirodan neki svijet kada pitanje taj nacionalno-identitetski okvir i prostor. Oni su išli sa lokalnim imenima ovdješnjih Hrvata, bunjevaca i šokaca, bunjevačko-šokačka stranka, vjerojatno da bi do bolje zvučalo, bolje doprijelo do ovdješnjeg hrvatskog puka, ali njihova, kako bih rekao, kada je u pitanju identitet ovih rubnih dijelova Hrvata nije bila upitna. Naravno, zbog slabog poznavanja povijesti, zbog neistraženosti, zbog, kako bih rekao, manjkavosti kada je u pitanju naša kultura sjećanja, i ova stranka je bila predmetom različitih manipulativnih interpretacija, osporavao se hrvatski karakter, osporavao se njezina osjetljivost za socijalna pitanja, njezin klerikalizam je negativno tumačen na način da se htjelo previše utjecaje crkve u javni život, a vidjeli smo da to nije bilo istina. I u svakom slučaju, mislimo, kad je u pitanju politička povijest, povijest političkog djelovanja Hrvata i u Subotici, Bačkoj Vojvodini, u Srbiji, da iz iskustva i načina kojim je bunjevačko-šokačka stranka u tim prvim poslijeratnim, nakon Prvog svjetskog rata, godinama pokušala djelovati, može i za nas danas biti korisna agitacija, zborovi, zajedničko djelovanje kulture, politike i crkve, dosljedno zalaganje za boljitak naroda koji predstavlja. Poučno je iskustvo odsustva jedinstva, jačeg državnog upliva i neostvarivanja rezultata, što smo, nažalost, i mi znali u novijoj povijesti iskušavati. Ovdje bih stao i otvorio bi raspravu, ako imate neko pitanje.